Primorac će zabilježiti 2012. već svoj 7. nastup na olimpijskim igrama, a naš Neven Žugaj ubilježit će tek svoj prvi nastup, vjerujemo ne i posljednji. Hrvač je ostvario doista sjajne rezultate već u dosadašnjoj karijeri. Mi smo proveli jedan dan s obitelji Nevena Žugaja. Tako je bilo nedavno u Zagrebačkoj zračnoj luci. Pjesma, veselje i šampanjac dočekali su povratak naših Hrvača sa svjetskog prvenstva u Turskoj. Hrvatska je tamo zauzela 14. mjesto od 89 zemalja koji su nastupale, a glavni junak bio je Neven Žugaj, koji je zadnjeg dana natjecanja osvojio brončanu medalju u kategoriji do 74 kg i izborio normu za olimpijske igre iduće godine u Londonu. Nakon svjetske bronce brata Nenada prošle godine u Moskvi stigla je i ova Nevenova. Dugosanjani san svakog sportaša o nastupu na olimpijskim igrama pretočio se u stvarnost za ovog 28-godišnjeg momka iz Brezovice pokraj Zagreba. Imao sam 5 jakih borbi. Istaknuo bi da sam pobjedio aktualnog olimpijskog pobjednika i aktualnog prvaka Europe na putu do medalje. Sretan sam i eto, spreman se dalje za taj London. To mi je cilj za sljedeću godinu. Dojmovi su se slegli, tako da sam realan, optimističan i eto, cilj je prvo da se i brat kvalificira i da skupa nastupimo na tim olimpijskim igrama. U zadnju broncu zlatnog sjaja iz Turske Neven se od značajnih uspjeha i svoje bogate riznice medalja i priznanja može pohvaliti i europskom broncom iz Bugarske, zlatom sa mediteranskih igara, finalom Zlatne lige, kao i naslovom svjetskog vojnog prvaka, uz naravno višestruke naslove prvaka Hrvatske. Neven je sa svojim bratom blizancem Nenadom bavljenje ovim sportom započeo sa 10 godina. Počeo sam trenirati hrvanje sa 10 godina u osnovnoj školi Brezovica, u školi hrvanje Brezovica. Eto, ostao sam svih 18 godina vjeran tom sportu i ne žalim ni najmanje na tome. Hrvanje je sport za koje je potrebno puno sposobnosti, naravno snaga, ujedno i fleksibilnost, koordinacija, znači to je vrlo kompleksni sport, tako da ne mogu precizirati točno šta, ali dosta motoričkih sposobnosti je potrebno. Što je bliže natjecanje, znači to su treninzi specifičniji, kraći, intenzivniji. Naravno, kad je kraj sezone ili početak sezone, radimo više bazične vježbe, trčanje, ali potrebno je znači i dizanje utega i trčanje i mnogo snage, a naravno i tehnike. Moj klubski trener je Pero Prodanović, trener reprezentacije Davor Jakobek i eto, imamo znači paralelno i treninge reprezentacije i klubske treninge i zadovoljan sam stvarno s time. Težak je put do uspjeha, svjestan je toga i Neven, velika odricanja, duga putovanja, svakodnevni mukotrpni rad. Uz sve to nailazi na podršku bližnjih koja mu olakšava bavljenje tim sportom. S bratom sam, znači, ajmo reći, skoro cijeli dan. Radimo skupa u Hrvatskoj vojsci. Tamo i odradimo prvi jutarnji trening i na večer imamo večerni trening u našem klubu Lika. Ovim putem bi se zahvalio svim svojim zapovjednicima i nadređenima što me podržavaju, što nas bodre i eto, prate nas. I još jednom mi hvala. Prati me i supruga i njoj sam isto također jako zahvalan. Treba trpiti te sve moje izostanke, ali eto, nadoknadim to nekako. Treniramo zajedno, analiziramo borbe, stvaramo taktike. Mislim da koliko sam ja zaslužan za tu medalju, toliko oni za moju medalju i mislim da ta suradnja je donijela dosta rezultata. Mogu čak reći da su Neven i Nenad na neki način moji uzori koji gledam, koji su stariji su od mene. Tako da mi je užitak da sam s njima u reprezentaciji, da sam kraj njih. Prijatelji smo izvan reprezentacije i jako mi je drago zbog toga. Dosta je smiren, staložen, dosta je koncentriran na svoje ciljeve, uporan je jako, tvrdoglav. Mislim da su mu to onako jedne odlične vrline koje su ga i dovele do ovog vrhunskog rezultata. Sportaš graditelj, znači graditelj koji je svoj uspjeh gradio kroz mlađe dobne skupine i u ovaj uspjeh, kao i njegov uspjeh 2005. godine kada je bio treći na prvenstvu Europe, utkani su i utkan je trenerski rad.
Pa svaka Nevenova medalja je ujedno i Nenadova medalja i obratno. Tako, oni su blizanci, jedan drugom daju podršku za rad. Kakva bi to tek priča bila da i brat Nenad izbori normu za olimpijske igre iduće godine u Londonu, kojim se pruža prigoda na kvalifikacijskim turnirima? Prvenstveno se želim pripremiti za te olimpijske igre, znači špica da budu te olimpijske igre, pomoć bratu da se kvalificira, on ima u 4. mjesecu kvalifikacije, znači usmjeriti trening na te kvalifikacije i kasnije na olimpijske igre. Biti spreman, biti zdrav i to mi je jedini cilj. Hrvatska je tako dobila svoju 6. medalju sa svjetskog prvenstva u hrvanju. Svakodnevni rad i upornost koje krasi ovog sportaša iz dana u dan, već 18 godina koliko se bavi ovim sportom, ostvarila je njegov san. Ipak Neven ne misli stati na tome. Nova velika rezultatska ostvarenja neće izostati. Pjesma i proslava novih uspjeha već je spremna. Bolje prigode od olimpijskih igara i nema. Sretno!